Moramo proći tu nekoliko vojnih operacija koje su do dan danas, kaže se, kontroverzne. Naime, tu su učinjene očito neke krive procjene i tamo je na hrvatskoj strani izginulo puno ljudi, a što je najvažnije, ciljevi nisu postignuti. Jedna od tih operacija, operacija Vihor, to je 12. negdje sredina 12. mjeseca 1991. godine. Evo, možete nam opisati tu operaciju? To je 1991. godine, to je prelazak Kupe kod Gline. Tko je to naredio? Ovako, ja sam tu knjigu pisao, poslije je oformljena jedna komisija koju su vodili, međutim, nikada ona nije dovedena to do kraja, tko je i što. U to vrijeme su ti baš generali glavni, oni su glavni. To je vrijeme, da radi se 11. mjesecu, odnosno 12. To je vrijeme kada je Hrvatska pred priznanjem. Ona je pred priznanjem zbog toga što se morali priznati, jer je ostala na nogama, nema drugog izbora. To je sigurno pridonio Vatikan. Ne sumnje, veliku zaslugu za to priznanje ima njemački kancelar Kohl. Ne Genscher, to je kod nas malo, nego Kohl. Jer nisi imali drugog izbora. Očigledno je to bilo jasno. I već je, dakle, priznanje, međutim, samo priznanje Hrvatske mijenja potpuno situaciju, i političku, i svaku drugu. I da bi se na neki način, a već je bilo razgovora da trebaju doći međunarodne snage. Ja govorim, izvodi se jedna operacija taktičke razine, to je operacija taktičke razine, koja na razini rata ne rješava ništa. Ama baš ništa. Potpuno je svejedno jesi li ti... Koji je to bio pravac prodora otište? Pa to je pravac prodora preko Kupe, jedan tamo, ne znam, ovako, trokut, taktička operacija vam je, recimo, reda veličine 10, 15, 20, pa može i 50, može biti i 200 četvornih kilometara. Ali ona u cjelinu bojišta ne rješava ništa. Dakle, to je vrijeme kada se počne polagati prisege svega. To je vrijeme kada se počne ustrojavati Hrvatska vojska. U pravom smislu to riječi. I onda 102. brigada nije bila koja brigada, to je brigada iz glavnog grada Republike Hrvatske, Zagreba. I ide se u forsiranje rijeke u zimskom periodu. Inače. A to govori o njihovom izobrazbi operativne razmišljanja, o tim generalima koji su to vodili. Koliko oni znaju. Stoji to svako ko uči taktiku, jer ovo je taktika, čak nije ni strategija, nego taktika. Da forsiranje rijeke, dakle ti ideš na drugu rijeku gdje protivnik, neprijatelj utrči. Ko shvati. I su najsloženiji oblik operacije. Tako stoji svaki uzbog. Dobro, ovo je... Sad idemo ovako. Ali najsloženiji oblik operacije i ne izvodi se nikada, i bolje rečeno, izvodi se samo onda ako drugi oblik operacije nije moguć, nemaš izbora. Da se i uspjelo priječiti tu operaciju, u onom situaciji koja je uslijedila i političkom okrugu, u svaku vojnu situaciju morate stavljati u politički kontekst, ne u Hrvatskoj, nego vani, svjetskih igara, jer oni vode igru na ovom prostorima, je bila kontraproduktivna. S tim više što se u tu operaciju, dakle takva operacija koja je najsloženija, zahtjeva posebno obučene ljude, posebno obučene postrojbe. U tom je poslije bilo istraživanje, bila je ekipa, mislim da je brigadir Hodalj samostalno to radio i napravio jedno izvješće koje se može biti dostupno. I onda se on egzaktno dokazao da nikakvih tamo priprema nije, da se išlo bezglavo u tu operaciju. Ono što je i mene zanimalo, a i brigadira, koji je to istraživao poslije, mislim prije nekih 4-5 godina da to radio, ko je zapovjednik to? Nema uopće ko je striktno zapovjedao, ali se međutim iz tih zapovjedi može zaključiti da je na čelu bio Tus, da je tu uz njega bio Stipetić, da je operativni zapovjednik bio onaj general Budimir i sad ne znam još koji drugi. Sad je ovo drugo pitanje. Koliko je i u kojoj mjeri vrhovni zapovjednik, dakle, predsjednik Tuđman, bio upoznat? Iz tog izvješća se ne može uopće zaključiti, ako je upoznat, kako su ga i na koji način oni upoznali. U svakom slučaju, to je činjenica, nema odobrenja za tu operaciju. Ta akcija je završila sa... Katastrofalno. Koliko je tu ljudi izginulo? Ne znam točan podatak, ali je to ubili u tenkovi, smo izgubili, dakle i tenkovi, ono malo što smo imali osvojeno u vojarni, to je izgubljeno. Ljudi su doli katastrofa, taj postrojba, to je moral bio strahotan.
ne samo u tom brigadu, nego uopće su to brigada, ja vas vraćam malo u to vrijeme psihoza, uopće za oružane snage to. To je stvorilo sliku da smo mi nemoćni pred tom oružanom silom Srba. Znači, svih indikacija koje istraga... I to sve. I još nešto, ako smo mi pristali da će doći međunarodno priznanje, međunarodne snage, mi nismo smjeli izvoditi te operacije. Znate, to je kontraproduktivno i politički. Znači, iz svih indikacija koje istraga pokazala, radi se dakle da su vjerojatno odgovorni general Tus, Stipetić. Opet, izrijekom to stavlja. Ili na svoju ruku da su oni to naredili. Oni su bili tada. On je bio načelnik stožera, on je bio, mislim, za borbeni sektor, oni su bili ti, Živko Budimir, ne Živko, nego Božo Budimir, general koji je on bio operativne zone na Banovini, prema tome oni su morali u njihovom području odgovornosti se to morali... Ima još jedna slična akcija, Baranjski trokut. To je ista slična.